si uopće upoznao tu princezu mi amore Kadencu? Iskrice, princeza mi amor Kadenca je Kadenca, tvoja stara dadilja. Kadenca? Misliš ona Kadenca? Misliš najbolja dadilja u povijesti svih dadilja? Sad prijatelji ovdje smo svi, jer znamo da mi skupa smo najjači. A kada nama i teško je, pjesma se začuje, lakše je. Smiješite se svi, smiješite se, tako malo treba svi. Da se osvjetljali, smiješite se, smiješimo se svi. Pretvorio se u čudovište kojeg se svi boje. Moj mali poni, moj mali poni, moj mali poni, kako biti pravi prijatelj, moj mali poni, u čaroliju trebamo svi, u avanturi svako će s nama sad uživati, širi ljubav važno je, nek lijepo želje svima se ostvare. Moj mali poni, mi smo pravi prijatelji. Tajna mog rasta. Drugi dio. Znaš, nisam ti ja od jučer, a ne, rođendan mi je tek za 75, u tvom je. Znaš, nisam ti ja od jučer, ma daj, rođendan mi je tek za 75 dana. Smaragdi, smaragdi. Ne, čekajte vi. Ne, za uvijek, ne. Priprema. Da. Princeza Celestija! Dobar dan, zovem se Iskra Sumrak. Pa ćemo mi lagano krenuti. Ali kako? Ali bome znaš što se to događa tu, zar ne, Iskro? Ali bome znaš. Tako će spavati da neće moći ni stajati. Maj. Jer ovo vam je prilika vidjeti što je tehnika. Ja sam tu, reća smo on i ja. Ovdje smo da vidimo čuda. Lijepi pozdrav! Smijem li vas zamoliti da moj brat i ja kupimo nešto od vaših proizvoda? Smiješite se svi, smiješite se, tako malo treba svi. Da se osvjetljali, smiješite se, smiješimo se svi. Smiješite se svi, smiješite se, tako malo treba svi. Da se osvjetljali, smiješite se, smiješite se svi. Ne brine meni haljine za goste, sve baš briga ne. Da, takva sam stvarno ja. Nek je jasno bilo kome da će biti sve po mome, sve točno kako sam odlučila. Nimalo ne volim njega, u srcu mome nema ga, a za njega udaću se ja. Moram stići ja što prije dok on vječao se nije i reći zločitoj, moj, on je moj. Od tebe uvijek sve ćeš dati, zadatke sve riješiti. Sumnje više ne postoje, ipak si spremna ti za sve. Jasno je da ti znaš sve, lako prođeš te teške testove. Nesigurnosti zaboravi. Vjeruj sebi, ne odustani. Neodlučeni smo maksimalno, haljine najljepše želimo. Svaki njezin stil je jako važan, utisak on uvijek daje snažan. Možda ti se znači naporno, jer toliko želja imamo. Znam da haljinama je vama stalo, dajte mi da dišem barem malo. Pismo od princeze. Ovo je bilo brzo. Moja vjerna učiteljice Iskro, zašto nisi odmah rekla? Što dalje? Prašak za pecivo. Pivo.
Super, Dobro. to će fino smekšati grickalice. Kako se ti zoveš? Ja sam Plahuljica. Oprosti, kako? Zovem se Plahuljica. Opet ništa nisam čula. Ja nemam veze s ovime. A što će nam to? Kako mogu biti dvije mene? To je znanstveno nemoguće. Ti si znanstveno moguća. Pozdravi svog novog prijatelja Filomena. Ovo je mali medvjed, a ne veliki. Ozbiljno, Pahuljice. Želva? Ne. Zašto si dovela kornjaču? Ona je kornjača. Ali moramo ih skupiti ili neću moći sašiti kostime za Safiru. Mislim da je to sve za danas. Ovi će mi dobro poslužiti za Serafinine kostime. Ako odam tajnu tvoju, nek mi glava završi u gnoju! Princeza Celestija će me izbaciti iz slobodne šume, moj život je uništen. Mogao bi te gledati kako letiš cijeli dan. Da, mogao bi te gledati kako letiš cijeli dan. Možda bih se i trebala prijaviti. Idemo, drugi natjecatelj. Idemo, nemamo cijeli dan. Kažem vam, nikada nećemo proći pod pravog zmaja. Ma kak da ne, ovaj kostim je fantastičan. Osobno jedan od najboljih. Nećemo nikada proći ako iz ovog zmaja dolaze 3 različita glasa. Osjećam se pomalo krivom zbog načina na koji spajamo mog brata i gospođicu Veselku. Čemu je problem? Dobar dan ponovo. Bog veliki brate. Veliki brate, Da. hoćeš li biti moja simpatija? Da. Pa ovo je bilo neugodno. Da. Ne trebaš se ispričavati, Skokić. Svatko može pogriješiti. Hej, Skokić, čekajte me. Shvaćam zašto je kraljica Kristaline htjela biti s tobom. Kraljica Kristaline. O ne! Crna princeza! Ti si crna princeza! Princeza mi amor, kadenca je, kadenca. Žao mi je, samo sam pokušavala. Žao mi je. Zašto ne paziš kuda ideš, pekmezu? Ja. Sjećice koje se ponovo pale. Obožavam tu podvalu. Piko, znaš li što to znači? Ne. Kako ćemo preći ovo? Kako ćemo prijeći ovo? Moj brk. Super mi stoji. Kako se usuđuješ? Kako se usuđuješ? Slušaj ovdje, gospodine. Samo zato jer si velik ne znači da možeš biti grub. Možda imaš velike zube i još te ljuska i hrčeš dim i rigaš vatru, ali nećeš, ponavljam, nećeš mi ozlijediti prijateljice. Tako je, Bundeva, znam da je težak posao, ali odlično vam ide. Čiha! Iskra, baš si talentirana. Netalentirana. Glasnije! Jej! Glasnije! Jej! Glasnije! Jej! A sad, idemo doznati tko će osvojiti ovogodišnju nagradu za najboljeg mladog letača. Svaka čast, Dugo. Ups! Vrijeme je za akciju.
Pred nama je. Naš stampedo će započeti sutra točno u podne. Iako je voćnjak još uvijek tamo, srušit ćemo ga zajedno s cijelim gradom. Vrijeme je za akciju. Pažnja svi poni, molim vas za vašu pažnju, pažnja! Okupili smo se svi. Joj, buhu. Imam te sad, Elementu. Izgleda da se šerif Zvijezdić i ja ipak slažemo. Zadnji puta ti ovo govorim, Piko. Dobila sam te kao jaje. Žao mi je, Piko. To mi ne govori ništa o tome tko sam ja. Ali čini mi se da ćeš jednostavno morati prihvatiti da će Mrgut biti iznimka. Da, takva sam stvarno ja. Da lijepo sanjate. Nisam jednostavno mogla odoljeti. Nisam jednostavno... Bog veliki, brate. To je bilo čudesno. Svaka ti čast. Znali smo da imaš sposobnost, ali ne tako velik. Biće totalna propast. Fuj, ako mene pitaš, već je totalna propast. Biće to totalna katastrofa. Fuj, ako mene pitaš, već je totalna propast. Znam, niko ne kroti tako dobro kao jabuklina. Da, vratit ćemo ih pravo u šumu. Znam, niti jedan poni ne može okupiti životinje kao jabučica. Da, vratit ćemo ih pravo u šumu. Šta da radimo? Zvaćemo vremensku patrolu. Što ćemo sada napraviti? Zvaćemo vremensku patrolu. Ne mogu da izdržim. Raspašće se. Ne mogu izdržati. Raspašće se. Jel te sada štipa u kolenu? Ali me boli rame. To znači da imaš krokodila u kadi. Sad te štipa u koljenu. Ali me boli rame. To znači da imaš krokodila u kadi. Sad po sad leti mi, a radit ću šta žele klijenti. Tiha na ruke si mi sad vezala, Šarlota šta si smislila? Bože moj, ja nema vremena, koliko raznih je izmena. Sada odjednom svako upleće se, daje nove ideje, al važno mi je da isteram svoje. Sad po sad žurim se, a radim to što žele mušterije. Tiha na ruke si mi sad vezala, Šarlota šta si smislila? Bože moj, ja nema vremena, koliko raznih je izmena. Sada odjednom svako upleće se, daje nove ideje, Al važno mi je da istjeram svoje. Zavjetovao se da će zaviti zemlju u vječnu noć. Mogu li uopće spasiti svoju princezu Celestiju? Dekoracija. Pripreme za proslavu ljetnog sunca još su u tijeku. Elementi sklada. I zato ću za zvučni dugopraz i zato ću nagradu... Ivka i Piko ipak su uspjeli pronaći elemente sklada. Ivka je silnom mukom jedva nagovorila svoje prijateljice da joj pomognu. Iskrice! Zar nisi vidjela sve stražare na željezničkoj postaji? Aha! A nedostajala si mi mala? Da, divne vijesti. Baš ti hvala, Branimire. Nisam ja kriv. Princeza Celestija je naredila veliko pojačanje osiguranja. Mislim da će ova zabava biti savršena za me. Ali nema veze, saznaćeš kada dobiješ pozivnicu. Hvala vam! Nisi mi mogao to osobno reći, ha? Iskro, htio sam ti samo reći da sam donio ogromnu i važnu odluku koja mijenja sve. What were they thinking?